Još od srpnja 2021. godine Požeška Orljava je u stečaju. A nakon dva nova ministra, 172 radnice bivšeg giganta u tekstilnoj industriji i dalje nisu dobile svoje otpremnine. Dokle više tako? Da se igramo mačke i miša. Iz Požege su zato još jednom poručile. Mi samo želimo naše, ništa drugo. Da mi nismo tolke godine bili državna firma, mi bi rekli dobro, ajde, okej. Okay. Ali mi smo državna firma tolke godine bili i mi jedinog krivca smatramo državu. Ona je odgovorna za naš prestanak rada. Bivši ministar Paladina obećao im je konkretne odgovore do kraja siječnja, a sada, kada je na tu funkciju stupio novi ministar Bačić, iz ministarstva navode nisu dobile nikakve nove informacije. Da, do 14. da će biti, da će se nešto znati, o stvari mi ništa ne znamo još. A usred nestabilne ekonomije i raznih poskupljenja, život za bivše radnice nije lak, ističe Lucija Čičković, koja je u Orljavi radila 32 godine. Sad imam 50 i nešto godina, nemam više pravo ni na naknadu s biroa, ni ništa. A u mirovinu mogu sa 65 godina. Znači 15 godina ja trebam živjeti od milosti svoje obitelji. Problem je u neisplaćenih 5 otpremnina, koje su radnice ističu svojim rukama zaradile. Ali svoj dio od državne tvrtke u stečaju i dalje nisu dobile. Da, zato idemo i borimo se. Mi nećemo odustati dok ne dobijemo. To nisu veliki novci i mi smo to pošteno zaslužili u Orljavi i mi se još nadamo. Posebno je poražavajuća bila vijest o javnoj dražbi na kojoj su prodali strojeve i druge pokretnine tvrtke Orljava u vrijednosti preko 500.000 kuna, kako je u medijima istaknuo stečajni upravitelj Krešimir Tomac. Juče je bila ta javna dražba. Mi niš ne znamo, niš nije rješeno. Kad je došao do tog stečajni je rekao, prvo se namirivaju radnici. Pa dobro, a mi ni dan danas nismo dobili od tog ni jedne lipe. A zbog prebacivanja njihovog slučaja s jednog ministra na drugog, pa sada i na trećeg, te zbog tišine koju im serviraju iz vlade, najavljuju nove prosvjede. Pozdravila bi gospodina Plenkovića i da mu prenesemo, ne odustajemo, niti ćemo odustati. Najavljujemo nove prosvjede. I razgovor s njim, s nikim drugim, s njim, ne ministar ovaj, ministar onaj, mi ponovo idemo na Markov trg, ne odlazimo dok se ne nađe rješenje. To poručujemo svima. A do kada će se ovakav tretman hrvatskog radnika u javnosti nastaviti, kako se čini, ovisi o, barem za sada, ministru Bačiću.